Nadam se da ste svi pripremili svoj element vatre. Ako niste, bravo, super. Pripremite si nešto, ako... O, jako lijepo. Baš dobro. Super. Znači, smjestite se u udobnu poziciju, što god to značilo za vas. Noge udobno prekrižene, kralježnica ravna i samo zatvorite oči. Osjetite cijelo svoje tijelo iznutra, izvana. I zatim osjetite dah. Osjetite udah i izdah. Kao da sa svakim izdahom sve misli, sve što se vrti po glavi, sve impresije današnjeg dana, sve ideje, samo isparuju. Kao da se sa svakim izdahom um i tijelo čiste. Svaki udah vas puni sa svježom energijom. Svaki izdah prazni od sveg suvišnjog. Kako ovaj dah teče fluidno, neprekinuto, osjećate kako vaše tijelo vam postaje sve udobnije. I odjednom shvaćate da se nalazite u najudobnijoj poziciji mogućoj u ovom trenutku. Nema potrebe za promjenu. Osjeti svoj trbuh i kreni disati trbušno. Osjeti kako se sa udahom trbuh napuhuje, sa izdahom vraća u neutralnu poziciju. Sa udahom napuhuje, sa izdahom vraća u neutralnu poziciju. Ostani neko vrijeme sa ovim trbušnim disanjem. Nježna pažnja na trbušnom disanju. Osjeti kako sa ovim trbušnim disanjem, kao da tvoje tijelo postaje sve mekše. Kao da tvoja pažnja postaje sve suptilnija. I zatim osjeti ispod svog trbuha svoju maternicu. Nježno spusti svoju pažnju u maternicu. Pozdravio
nasmiješio joj se. I vidi kako se ona smiješi nazad tebi. Zatim kreni disati u maternicu. Sa udahom maternica se širi, sa izdahom maternica se vraća u neutralnu poziciju. Sa udahom maternica se širi, sa izdahom maternica se vraća u neutralnu poziciju. Diši dah maternice. Osjeti kako ovo budi tvoju maternicu. I ona kao da nježno počine oživljavati. Kao da vrlo nježno počinje vibrirati. Obuzimaju lagana toplina i zlačana svjetlost. I zatim osjeti kako se tvoja maternica otvara. I kako se otvara, kreće slati kao energetske niti kroz cijelo tvoje tijelo. Cijelo tvoje tijelo. Osjeti jednu nit sa gornjeg dijela maternice, kako se proteže do područja iza pupka, gdje se nalazi tvoja unutarnja vatra, tvoj plamen koji uvijek gori. Druge energetske niti se granaju po cijelom tijelu, vode do određenih dijelova tijela. Pogledaj kuda te niti vode. Da li su sva mjesta s kojima su te niti povezane fluidna, protočna, puna svjetla? Ili ima nekih tamnih, zablokiranih mjesta? Promotri to. Sada suptiliziraj svoju pažnju i pokušaj pronaći energetsku nit koja vodi do jedne rane, do jednog ožiljka. Rane koja je nastala svaki puta kada si pomislila da si ružna, kada ti je netko rekao da si ružna, kada te je društvo navelo da se osjećaš nedovoljno lijepom, nedostatnom izgledom ili ružno. Pronađi tu ranu u sebi. U toj rani se nalaze sve nesigurnosti vezane uz vlastiti izgled, koje si možda imala još jako davno, kao djevojčica, ali ih nikad nisi otpustila. Pronađi tu ranu.
promotriju kako izgleda i zatim usmiju vrlo nježno, kao da primaš najnježniji pupoljak i spusti ju u vatru iza pupka. Vidi kako ta rana nestaje u vatri ispod pupka. Zahvali se tom svom iskustvu i vidi kako to iskustvo, ta rana, ta ozljeda, kao da se u toj vatri transformira. Vatra postaje snažnija. I kao da vatra hrani sada tvoju maternicu, kojom počinje vibrirati vibracija ljepote. Vibracija ljepote koju putem energetskih niti tvoja maternica počinje slati po cijelom tijelu. Osjeti kako se odjednom osjećaš jako lijepom, predivnom, poput čarobne boginje. Osjeti ljepotu koja vibrira u svakoj tvojoj stanici. Kao da se cijela ti počinješ sjajiti od tog osjećaja ljepote. Sjajiti sjajem koji nitko ti ne može oduzeti. Zatim se vrati nazad u svoje tijelo i pronađi jednu novu ranu, jedan novi ožiljak. Nastao kada si doživjela bilo kakvo nasilje, zato jer si žena. Bilo verbalno, bilo da su te nazvali glupačom, histeričnom babom, kurvom, bilo fizičko nasilje. Samo zato jer si takozvani slabiji spol. Pronađi tu ranu. Razni događaji u tvome životu su ju hranili i stvorili tu ranu. Pronađi ju. Promotri ju kako izgleda. I zatim vrlo nježno, s puno ljubavi, uzmi ju, obujmi ju i nježno spusti u transformativnu vatru iza pupka. Osjeti kako se ova rana topi. Nestaje. Zahvali joj na iskustvu koje ti je dala. I kako joj zahvaljuješ, vidi da kao da njezina snaga se transformira u toj vatri. Vatra još više jača, postaje još sjajnija. I hrani tvoju maternicu novom informacijom. Vibracijom snage. Čiste snage kakvu samo žena može imati. Osjeti kako cijela tvoja maternica sjaji i po cijelom tijelu odašilje vibraciju snage. Osjeti snagu boginje u sebi. S
snaga koja vibrira u svakoj stanici. Snaga koja vibrira u svakoj stanici. Snaga koja je uvijek tu i nitko nikada ti ju ne može oduzeti. Osvijesti ju. Dopusti da se slegne u tijelo. I zatim u svome tijelu pronađi još jedno tamno mjesto, još jednu ranu, nastalu svaki puta kada si za sebe pomislila da nisi dobra majka, ili da nisi potpuna žena zato jer nemaš ili ne želiš imati djecu. Osjeti tu ranu. Svaki puta kada si za sebe pomislila da nisi dobra majka ili da nisi žena zato jer nemaš djecu, bilo da ih ne možeš imati, bilo da ih ne želiš imati. Pronađi tu ranu u sebi i vidi kako izgleda. Zatim ju nježno, s puno ljubavi, obgrli i spusti u vatru iza pupka. Osjeti kako se topi. Ako imaš problema i vidiš da se ne može topiti, pošalji joj ljubav. I vidi kako nema druge nego da se ta rana otopi, nestaje. Zahvali joj na tom iskustvu koje ti je dala i vidi kako se ta rana transformira. Vatra postaje još snažnija, još jača. Hrani tvoju maternicu. Tvoja maternica kao da postaje toliko sjajna, toliko snažna, toliko lijepa, da se počinje povećavati. Povećavati. I kao da cijela ti postaješ maternica koja vibrira. Cijela ti postaješ maternica koja vibrira. Ruke poput jajnika. Osjeti kako krećeš spuštati korijenčiće u pod, u zemlju. I hraniš se sa energijom zemlje. Cijela maternica sjaji, vibrira od života. Osjeti fluidnost i protočnost energije. Osjeti radost jer si žena. I zatim vidi kako se ta maternica rastvara, otvara, poput pupoljka koji postaje cvijet. I kako se ona otvara, izlaziš iz nje ti, predivna, snažna,
boginja. Potpuna, cjelovita žena. Promotri se. Osjeti svoju fluidnost, nježnost, snagu, ljepotu, jer u svakoj tvojoj stanici vibrira život. U svakoj tvojoj stanici vibrira život u ritmu univerzuma. Povezana sa zemljom, povezana sa univerzumom. A centar prsnog koša se rastvara i rijeka bezuvjetne ljubavi kreće teći kroz tebe. Osjeti to. Dopusti da se ovo iskustvo slegne u tebe. Dopusti da se ovo znanje, ove spoznaje slegnu u tebe. I osjeti kako si sada postala potpunija, cjelovitija, slobodnija. Osjeti to. Zatim nježno osjeti svoje fizičko tijelo. Osjeti dah koji nježno putuje tvojim tijelom. Svjesno produbi taj dah. Dublji dah, veći pokret i dah. Uzmi udah na nos i izdah na usta. Zatim protrljaj dlanovima. Centar svakog dlana stavi na oči. Kružnicama unutra umasiraj pran. Otvori oči u dlanove. I otvori dlanove preko, kao prozore. Hvala vam, žene. Hvala vam na sudjelovanju. Ako želite nešto podijeliti ili reći, ja ću vas odblokirati. Pa ako imate takva pitanja, slobodno možete pitati. A ako nemate nikakva pitanja, onda uživajte u večeri i vidimo se koji drugi puta. Eto. Hvala Ines. Hvala vam. Hvala Ines. Hvala. Hvala. Pozdrav svima. Hvala Ines.